Krajem svake kalendarske godine Hrvatski rukometni savez organizira sada već tradicionalnu večer rukometa. Ni 2019. nije bila iznimka, svečanost je ovoga puta bila upriličena u zagrebačkom restoranu Lido na Jarunu. Manifestaciju su pohodila brojna poznata lica. Među uzvanicima su prije svih bili reprezentativci koji su već 16. prosinca krenuli s pripremama za nadolazeće europsko prvenstvo. Dok čekaju da im se pridruži okosnica momčadi, oni su u tišini i bez prevelike pompe prionuli poslu. Osim igračica i igrača u sali su bili i predstavnici klubova Paket 24 Premier lige. Nakon što su spustili zastor na prvi dio sezone, sada su se konačno mogli malo opustiti, no sigurni smo da su mislima barem jednim dijelom već u nastavku prvenstva. Bio je tu i sve prisutni Milan Bandić, zagrebački gradonačelnik, a ne predsjednički kandidat, koji je iz naftalina izvadio već pomalo zaboravljeni dom rukometa. Ponovno je obećao da će ga sagraditi, ovoga puta u sklopu rekonstrukcije Velesajma. Predsjednik HRS-a Tomislav Grahovac poručio mu je da ga drži za riječ te najavio novu kandidaturu. Hrvatska će, ukoliko zadovolji kriterije, organizirati svjetsko prvenstvo 2025. zajedno s Norveškom i Danskom. Nakon uvodnog dijela red je došao i na proglašenje laureata. U suradnji sa sportskim novostima HRS je nagrade kao i ranijih sezona dodijelio u 4 kategorije. Najbolji sudački par, najbolji trener te najbolja rukometašica i najbolji rukometaš. Najboljim sucima su po 11. put proglašeni Matija Gubica i Boris Milošević. Na svjetskom prvenstvu u Njemačkoj su sudili polufinale i finale, po čemu su postali jedinstveni. Ponajbolji sudački par na svijetu ćemo naravno gledati i na nadolazećem euru. Najboljim trenerom po jubilarni 10. put postao je izbornik Lino Červar. Svi čekaju sjećanj da vide kako Hrvatska igra i naravno sa velikim očekivanjima. E, to nosi još breme odgovornosti, još više. I, a što da vam kažem, dat ćemo sve od sebe da opravdamo ta očekivanja. A sad šta će biti, samo Bog zna, ono uvijek često puta govorim, bit će ono kako zaslužimo. Moram reći sada nisu svi kompletni, nismo ovdje kompletni, ovdje ima uglavnom mlađa ekipa, isto nekoliko kandidata za prezentaciju, nakon Božića se priključuju i ostali. Mislim da je dobro raspoloženje jer je radno ozračje veliko i vidim da je i velika motivacija, vidim da su gladni pobjeda, to je vrlo bitno i mislim da nas uvijek krasila i skromnost. Naši igrači nikad nisu neke afere radili, neke stvari koje nisu baš primjerene za jednu nacionalnu reprezentaciju, nego što više mislim da smo mi često puta bili primjer kako smo i ponekad stoički podnijeli nepravde prema nama, sudačkih kriterija i tako dalje. Igramo svoju igru, mislim da smo mi možda jedna red jedina reprezentacija koja je imala kontinuitet držanja u gornjem dijelu. Mnogi su imali i oni koji su više nas osvajali medalje, imali su i padova, velikih padova, 10. mjesto, 11. 12. ali mi uvijek smo gore i kao mala zemlja na to sam ponosan. A čujte, uvijek ponavljam onu moju priču da uvijek pucam visoko. Kažem, uvijek idem prema mjesecu i ako pogrešim, ostaje među zvijezdama. Ako nisko pucaš i nisko padaš. Znači, ali opet ne smemo biti bahati. Ne smemo, moramo biti skromni i vjerovati u sebe, ali ne razbacivati se nekim obećanjima, a da nismo to pokazali. Znači, mi moramo prije pokazati, onda rezultat će doći samo od sebi. Da, rekao sam, dakle, mi želimo da se plasiramo što više, da se borimo za medalju, ali to znamo da neće biti lako, ali kažem, mi uvijek idemo na cilj visoki i bit će to i ovaj puta. U kategoriji najbolje rukometašice nagradu je odnijela Ivana Kapitanović. Nakon neuništive Andreje Penezić-Kobetić, osvajačice čak 9 priznanja, došlo je vrijeme 25-godišnje vratarke iz Splita. Drago mi je, stvarno sam sretna jer nisam očekivala i stvarno ugodno iznenađenje za kraj godine, ugodno iznenađenje za kraj kalendarske, ali možda evo kraj polusezone sportske i mislim da mi je to godina nije mogla bolje završiti.
Pa svakako planovi su da se kvalificiramo na europsko prvenstvo koje nam dolazi. Stvarno smo dobro krenile i nadam se da ćemo tako nastaviti. U treći mjesec nas čekaju dvije utakmice sa Francuskom. Smatram da ih možemo, da im možemo parati, da niko nije nepobjediva, a to su Francuskinje sada i pokazale jel, sa ovim nastupom na svjetskom prvenstvu u Japanu. I mislim da ako se dobro pripremimo, da sigurno da možemo igrati s njima. A najboljim rukometašem proglašen je Igor Karačić. U lipnju je s Vardarom po drugi put osvojio Ligu prvaka, a na završnom turniru u Kelnu bio je najkorisniji igrač. Pa lijepo je stvarno za okruštav u 2019. godinu sa ovakvom nagradom. Jednostavno drago mi je da su evo, i naši novinari, i treneri, ljudi, svi koji su glasili da su prepoznali taj sav rad i trud ove godine i nakon evo, osvojene Lige prvaka. Ova nagrada je ona koja mi je zaokružila tu lijepu 2019. godinu i nadam se evo, da ćemo ovim koracima nastaviti u 2020. Neka nagrada je došla u 30. godini, tako da prelijepo je, ali ono što sam ja najviše priželjkivao, što sam najviše očekivao i primarni cilj što je bila to je medalja sa hrvatskom reprezentacijom na svjetskom prvenstvu. Nažalost nije do toga došlo, ali evo, nadam se da ćemo kroz ovih mjesec dana da ćemo popraviti taj dojam i da ćemo razveseliti naše ljude u domovini. Ja uvijek ponavljam da mi imamo, ja se ne krijem od toga, da imamo stvarno jak tim, jak kolektiv, dobre individualce. Jer ako hoćeš imati jak tim, moraš imati odlične individualce. Jednostavno, uz malo sreće, mislim da Hrvatska može doći do medalje, ali tu sreću sami moramo izazvati. Ta sreća ne može doći iz ničega i nadam se da ćemo je izazvati i da će ovoga puta da će biti Hrvatska ta koja će se pobjeti na trenutku. Bilo je to 26. izdanje izbora najboljih u domaćem rukometu. Nadamo se da će nam u 2020. suci ponovno osvjetlati obraz, a djevojke nas uveseliti nastupom na europskom prvenstvu. Rukometašima pak želimo da s Eura donesu i 6. medalju, ovoga puta zlatnog sjaja.